I can do anything. I can reach any goal today. I can do what I want. I can be what I want to be. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Prvo nacionalno gastro natjecanje za osobe s invaliditetom održano je u rujnu u Sisku, a potom je nastavljeno u još nekoliko hrvatskih gradova. Pod nazivom Amorova žlica za društvo jednakosti, ovo je natjecanje organizirala Udruga nastavnika u djelatnosti ugostiteljskog obrazovanja UNUO u suradnji s Hrvatskom provincijom Svetog Jeronima, Franjevaca, Konventualaca ispred crkve Svetog Josipa Radnika. Idemo, idemo, idemo dalje. Ajde, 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 brže, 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 brže. Ajde, idemo, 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 idemo. Bravo. Ovo je profesionalista. Aha, vi se to... Evo, vidim kako se zove. Aha, kako se zove. Bravo, Viktorija. Bravo! Bravo! Idemo, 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 idemo. Ajmo, ajmo. Super, sami slag. Samo slaži, samo slaži. Idemo. Ja sam Silvija Habel, dopredsjednica sam Udruge nastavnika UNUO. Pa evo, organizirali ste prvu Amorovu žlicu i to ovdje prvi put u Sisku, jel tako? Ovo je zapravo prva lokacija. Tako je, da, ovo je prva lokacija, Amorova žlica za društvo jednakosti. Samo inicijativno smo pokrenuli projekt. Natjecanje se odnosi na osobe sa invaliditetom od 17 godina nadalje i sad je u tijeku Sisak, tako je. Ovdje se radi o svim vrstama invaliditeta, ali tako, nema nikakvog ograničenja. Tako je, znači mi smo jedina udruga koja se bavi edukacijom osoba sa bilo kojom vrstom invaliditeta u ugostiteljskom smjeru. Pa evo, možete li nam reći koliko je ovdje grupa i iz kojih sve dijelova Hrvatske? Znači ovdje su pristupili natjecatelji iz tri županije, znači Sisačko-moslavačka, Bjelovarsko-bilogorska i Karlovačka županija. Cilj projekta je 21 županiju sabrati u 7 gradova. Danas je to Sisak, sljedeća destinacija su nam Vinkovci, potom Novi Marof, Pula, Šibenik, Split i Zagreb. Koliko je onda ovdje natjecatelja, možemo reći? Danas će ovdje pristupiti 21 osoba sa svim vrstama invaliditeta. Samoinicijativno smo pokrenuli ovaj projekat bez neke financijske potpore što se tiče europskih fondova ili bilo kakvih izvora i svoj prijedlog smo znači predstavili ispred Hrvatske provincije Svetog Jeronima, Franjevaca, Konventualaca koji su prvi prepoznali i prihvatili provedbu ovog projekta na način da su nam osigurali svoje prostore ispred crkava ili samostana. To su nam besplatno ustupili uz mogućnost korištenja i električne energije i sve što nama ovdje je potrebno kako bismo zajedničkim snagama uspjeli odraditi ovo natjecanje. Pa evo, čija je zapravo ovo bila ideja? Ideja, znači sve ideje koje provodimo kroz udrugu, začetnik je naš osnivač i predsjednik Vedran Habel, on je i viši stručni savjetnik znači u radu o pravilnom pristupu prema osobama sa invaliditetom. Trenutno radi kao viši stručni savjetnik na jednom velikom projektu pod nazivom Receza, gdje treba educirati 100-tinjak nastavnika srednjoškolskog obrazovanja o pravilnom pristupu u radu prema osobama s invaliditetom. Evo, možete li nam reći koja su pravila natjecanja i koje nagrade očekuju one najbolje? Znači, natjecatelji su mogli odabrati jednu od ponuđene tri kategorije, ovisi o njihovim sposobnostima. To su kuhanje, posluživanje pred gostom i mućkanje koktela ili nekog finog napitka. Svoje prezentacije su mogli uz pomoć svojih bližnjih pripremiti kod kuće, ponijeti sa sobom i prigotoviti ovdje na licu mjesta gdje su ih dočekale profesionalne
kuharske radne jedinice koje smo dali raditi kako bi bile prilagođene za osobe sa invaliditetom. Znači, njihova je dužnost prigotoviti svoje prezentacije pred žirijem na licu mjesta. Žiri boduje, znači, njihov natjecateljski duh, urednost koliko je ona moguća i snalaženje u kuharskom prostoru. Jel? Koje nagrade evo očekuju najbolje natjecatelje? Najbolji natjecatelji sad još nisu na redu. Ovi natjecatelji trenutno sada koji su došli ovdje pokazati svoje vještine svakako će dobiti utješne nagrade naših sponzora i donatora. Svako od njih dobiva zahvalnicu o sudjelovanju, što je njima jako velika čast. Znači, u našem presvolu mogu dati izjavu koliko je njima značilo ovo natjecanje i kasnije će dobiti, znači, te filmiće. Nakon što odradimo svih 7 gradova, ide selekcija 100 najspretnijih kandidata koji ulaze u drugi krug, znači ka polufinalu i finalu. Ti natjecatelji će dobiti besplatnu trening edukaciju od udruge UNUO, jel, kako bi se što spretnije natjecali u konačnici. Za pobjednike je Hrvatska provincija pripremila nagradu putovanje u Rim. Pa evo, možete nam reći zašto Amorova žlica? Amorova žlica je naziv naše predstave koju smo odradili prošle godine provodeći naš prvi europski projekt kako bi dobio na dodanoj vrijednosti. Mi smo osobe sa invaliditetom koje su ujedno bili i naši zaposlenici naučili kazališnu predstavu gdje su oni imali mogućnost pred više od 100 gledatelja odglumiti znači na bini uz kuharske radne jedinice gdje se zaista kuhalo za vrijeme njihovog nastupa, gdje su gledatelji mogli kušati hranu koju su oni kuhali, a kroz samu predstavu smo mi svim gledateljima dali u biti do znanja čime se mi bavimo i u konačnici zašto Amorova žlica. Znamo da je Amor bog ljubavi, a žlica je nešto što je vezano za hranu, pa ljubav ide kroz želudac, recimo tako. Evo, možete li nam samo reći koliko dugo UNUO djeluje i koliko je već osoba s invaliditetom se osposobilo za neku vrstu ugostiteljske djelatnosti? UNUO je osnovan 2009. Znači 13 godina radimo na edukaciji i edukacija je ključ, odnosno cilj naš koji mi radimo. Koliko je ljudi prošlo teško je reći, ali mogu se ponosno pohvaliti da osobe koje prođu trening edukaciju u našoj udruzi, koje nikad nisu imale priliku biti negdje zaposlene, danas je 80% njih u radnom odnosu. Koliko zapravo imaju mogućnosti zaposliti se, s obzirom na to evo, koliko su zapravo poslodavci svjesni toga da mogu zaposliti osobu s invaliditetom? Poslodavci nisu svjesni, zato mi činimo ovo što činimo, da ih uključimo u društvo, da ih pokažemo u javnosti, da oni pokažu svoje sposobnosti koje zaista imaju. Nekolicina roditelja čak nije svjesna koliko njihovo dijete može dati i koliko bi moglo uspjeti u životu. Naš cilj je zainteresirati za ugostiteljstvo i turizam prvenstveno i zbog djece koja su u Caritasovim domovima bez odgovarajuće roditeljske skrbi, gdje su zbrinuti do 21. godine života i nakon toga nemaju nikoga. Znači, sa njima recimo radimo od 7. godine starosti, pokušavamo ih zainteresirati za ugostiteljstvo i turizam i time, ako se uspiju zaposliti, imaju osiguran smještaj i topli obrok. Vi zapravo tu svu djelatnost provodite u Zagrebu, je li tako?
Mi našu djelatnost provodimo u Zagrebu, tako je. Prošle godine smo otvorili prvi ugostiteljsko-edukativni centar inkluzije pod imenom Cookbook u vidu šatora od 450 metara kvadratnih. Radili smo tri vrlo uspješne gala večere, što nama inkluzija znači rad u zajedništvu, znači kroz to društvo jednakosti gdje i osobe sa invaliditetom i profesionalni ugostitelji, barmeni na licu mjesta, znači kuhaju u kuhinji otvorenog tipa ispred gostiju, gdje ujedno i gosti mogu vidjeti i naučiti koliko su ti ljudi sposobni dati. A na nama je znači da s takvim radom želimo, znači takvim događanjima upoznati javnost i gospodarstvenike i privatnike da se ne boje zaposliti osobu sa invaliditetom koja naravno prvo treba proći dodatnu edukaciju nakon osnovnoškolskog ili srednjoškolskog obrazovanja. Ivan Rizmol, ja sam iz Petrinje, imam 19 godina, 19, super je tu. Pa evo, možeš li nam malo pokazati kako si to zahvalnicu dobio? Evo, malo da vidimo. Da nam reci još samo koliko ti znači ovakva zahvalnica. Puno. Puno i čuvat ću je, pazite. Ja sam Sinela Ruth Kolar i ja sam edukacijski rehabilitator, zaposlena sam u udruzi Korak dalje u Daruvaru. Ime, prezime? Ja sam Saša Petrović. Ivan Rijetković. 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 Pa evo, za početak recite nam kratko samo o svojoj udruzi. Zove se Korak dalje, orijentirani ste samo na Daruvar, pretpostavljam, i koliko vas ima? Pa u biti okupljamo naše članove čak i iz šire područja, čak i iz Pakraca, znači i u drugoj županiji, jer smo u biti jedina udruga na tom području koja obuhvaća članove i djecu s teškoćama u razvoju, a i odrasle osobe sa intelektualnim teškoćama, jer im kroz naš rad nudimo uslugu poludnevnog boravka za odrasle i za djecu s teškoćama u razvoju i psihosocijalnu podršku. Evo, ovo je vaše, pretpostavljam, prvo natjecanje ovdje na UNU, je li tako? Je, naravno da je. Evo, da reci nam što si pripremio. Koktel. Kakav koktel? Nježnost na plaži. I ima, ide menta, limeta, ekstrat ruma i šećera. Je li bilo teško za napraviti ovakav koktel? Nije. Bilo zabavno. I to me uvijek veselilo. Što je najzabavnije? Pretpostavljam onaj dio s mučkanjem. Oba dvoje, sve. Reci nam, kuhaš li ovako doma? Pripremaš li možda nekakve napitke doma? Znam nekad si smuti napraviti s voćem. Možemo li dobiti neki recept, kratki? To iz glave dođe. Iz glave? Da, kad se sjetim. Iz frižidera, što da, imaš? Da. Evo, reci nam, koliko si dugo već u udruzi? Ne znam vas, iskreno. Dugo. Koje aktivnosti najviše, evo, voliš tamo? Evo, da budem iskren, kuhanje. A što inače kuhate ovako u udruzi? Sve, od mesa, pohano, juhe, guste, kolači, i kruh pečeno. Kruh pečeni i kiflice pečene. Bog. I što još? I to je to. Što ćeš ti ovdje pripremiti? Kinesku hranu. Kakva je to kineska hrana? Idemo vam
kako se zove, đumber, beli luk, paprika, celer, mrkva i meso. E onda vam idu sastojci. U šta ih sve staviš? U tu hranu. Aha. Da. U tu posudu? U tu posudu, u stvari. Da. Super. Je li to nešto što si već prije radila? Pa nisam. Znači to je sad prvi put? Prvi put mi to, da. To me naučio trener. Super. Da. A kakvog je okusa kineska hrana? O, dobra je, mogu vam reći, dobra je. Ja ju obožava, ali teta Sanela isto ju voli jest. Je li onako pikantno malo? Je. Je. Ima začina. Ima i začina, dosta. Ima i tikvice unutra, isto sam zaboravila reći. Svega zdravog. Misliš li da bi kineska hrana ipak mogla doniti neko prvenstvo? Mogla bi, da. Mogla bi, da. Koliko si dugo u udruzi? Udruzi? Ne znam. Isto sam dugo u udruzi, ali volim ići udrugu. Jako me tamo lijepo. Upoznala sam prijatelje, voditeljice i eto. Svašta radimo, torbe. Sad radimo neke sa lavandom, vrećice, i još malo idemo na izlet u Petrinju, da. Maja Latinčić. Maja, ti si ovdje iz Siska. Ja sam iz Petrinje. Pa evo Maja, kako si tortu pripremila? Ovako, uz pomoć asistentice pripremili smo kao cheesecake od Nutella i svi su rekli da je nestao za čas. Mm-hmm. Koliko je bilo zahtjevno napraviti ovakav cheesecake? Ovako, moram biti iskrena. Pripremu sam zbog svojih poteškoća povjerila asistentici, a ja sam smislila govor vezana uz tortu. Ti si se bazirala na ove verbalne vještine. Jer nažalost mi poteškoće ne dopuštaju drugo. A voliš li ti jest tortu i kolače? Ja sam vam veliki sladokusac, mada iskreno između slatkog i slatkog biram uvijek slano. Čuli smo kad si rekla da te slatko podsjeća na ljubav, kako to? Ovako, pa zato što svi dečki koji su se ikad sviđali su obožavali slatko, ja uvijek kad jedem kolač to mi stvara najbolje asocijacije. Super, koliko imaš godina? Imam 20 godina, u 11. mjesecu punim 21. Jesi li došla ovdje s udrugom ili sama? Ovdje sam kao i moj prijatelj, članica udruge osoba s invaliditetom Sisačko-moslavačke županije. Već si dugo tamo? Od svoje 6. godine, znači već jako dug period. Evo, u kojim aktivnostima najviše uživaš što se tiče rada u udruzi? Najviše uživam u radionicama virtualstva, znači na inkluzivnoj farmi u Hrast. To već si 3 puta tjedno idem na te radionice i uvijek bude šale i pjesme i baš bude super. Za početak mi samo reci svoje ime i prezime. Andrej Pavaković.
Evo Andrej, čuli smo, napravio si zlijevku i čuli smo da to nije bila tvoja prva zlijevka, pa koliko često kuhaš? Ajde, ponovim te pitanje. Aha, koliko često ovako kuhaš s doma? Ja uopće ne kuham, mama kuha. Aha, mama kuha. Kako to da si se odlučio na zlijevku? To ja s Vedranom radim. S Vedranom, kabelom. To ste vi tako odlučili zato jer eto, to ti je bilo nekako najprikladnije ili najviše voliš jest zlijevku? To je od Vedrena, kako to rekao, on mi je sef, a ne ja. Aha, on ti je zapravo rekao da trebaš napraviti zlijevku. On te naučio to raditi, je li tako? Da. Ja sam Maja Pavleković, Andrejeva mama. Mi smo uključeni u ovaj tip druženja jedno sad, pa već možemo reći duže vrijeme od kad je bila ovoga korona, odnosno kak je bio lockdown, onda smo počeli sa kuhanjima i to nam je izuzetno bitno bilo u tom trenutku da smo bili uključeni makar preko Zooma. A kada je krenulo ovo uživo druženja, evo kao što se može vidjeti, djeca su mladi ljudi, sad to više nisu djeca, to su mlade osobe, sretni su jer izmjenjuju iskustva, druže se, potiču jedan drugog da budu kreativni i osjećaju se izuzetno bitni jer je prepoznat njihov trud, njihov angažman i rad oko tih jela koja sami pripremi ili uz asistenciju onako koliko svako od njih može u sklopu svojih mogućnosti. Evo, čuli smo zlijevka je bila na repertoaru, možda li nam malo reći više o tome koliko Andrej vama može pomoći u kuhinji? Pa dok nismo upoznali Vedrana, ja sam mislila da ne može ništa. Evo, najiskrenije, jer nije bilo, jednostavno ograničenja su ovoga motorička takva. Međutim, onda je krenulo malo sa miksanjem, malo sa prebacivanjem tih nekakvih začina, ubacivanjem, korištenjem ruku više nego što je koristio do tog trenutka, pa pomiješati recimo nešto tako da se ipak pokazalo da može biti od pomoći u kuhinji. Ne možeš mu prepustiti baš da skuha sam hrenovke skroz, ali kad može asistirati oko nekih umaka ili tako tih miksanja kolača, bilo čega, tu već, evo, da nije bilo Vedrana i ove udruge, mi ne bi to ni znali da može. Koji invaliditet ima Andrej? Andrej ima cerebralnu paralizu uz još hrpu dodatnih oštećenja. Znači, tu je oštećenje mozga primarno koje onda ide dalje i na vid, i na motoriku, i na intelektualni dio. Tako da, kao što se popularno čuje, više struka oštećenja. Je li u sustavu obrazovanja ili? Je. Sad ima 17 godina i od prošle godine je u odgojno-obrazovnoj skupini. U Petrinju ide u školu, mi to zovemo još uvijek škola, i tamo su isto jako angažirani oko toga da rade na tim nekim konkretnim korisnim radima, stvarima za život korisnim stvarima. Uz to što su i imaju program po kojem uče, rade, isto koji druga djeca u obrazovnom sustavu. Velimire, je li ovo prvo ovako sudjelovanje, vaše sudjelovanje u žiriju? Je, definitivno je, ali ono baš je fora i opuštajuće. Mislim si kaj ću ja sad tu dolaziti, ali ovo je pun pogodak. Baš mi je zadovoljstvo kaj sam tu. Koliko ovakvo iskustvo donosi dobrobiti osobama s invaliditetom? Evo, natjecateljima. Pa, znači, to je jedan znak koji ono cijelo vrijeme se proteže sad kroz medije i kroz moju misl nekakav, da stvarno društvo, odnosno ko zajednica, moramo shvatiti da smo svi jednaki, da svi imamo jednake mogućnosti. Tako da ova stvar, evo, znači, tu vidimo svi da, znači, bez obzira na vrstu i stupanj invaliditeta, stvarno ima ono visokih stupanja invaliditeta, da ljudi ipak mogu, znači, raditi, da mogu skuhati, da mogu, znači, da su jednostavno dio društva i da ih trebamo prihvatiti, da im trebamo dati mogućnosti da se zapošljavaju, da rade i da zapravo doprinose samoj zajednici, jer vjerujte mi, ono kje osoba sa invaliditetom može dati kad se zaposli, to ne može, znači, možda ne u tom smislu da odradi sve ono kada od njega se očekuje, ali vjerujte mi, uvijek će dati 200%, ne 100%. Mm-hmm.
Pa evo, ovdje se dosta toga govorilo i o poslu. Čuli smo koliko zapravo poslodavci nisu svjesni da osobe s invaliditetom mogu. Pa evo, može li ti sam potvrditi koliko si se puta susreo možda, evo, jesi li imao kakva loša iskustva od kako si u invalidskim kolicima? Pa ja osobno nisam imao neka loša iskustva, čak sam i radio od 2012. do 2020. na puno radno vrijeme. Vodio sam jedno skladište, znači ja sam osobno, mogu reći, odradio sve kje se od mene očekivalo i više od toga, na kompjutoru, znači na telefonu, komercijalno, znači mogao sam sve odraditi osim sjest na viličar i istovarić šleper, ali to se od mene nije ni očekivalo, zato poslodavci bi se trebali bazirati i vidjeti ono što osoba može napraviti, upoznati ju, jer to kje će moći, to će onda raditi, velim, sa 200%, a s druge strane postoji razni benefiti kod samih poslodavca kad zaposle osobu s invaliditetom i to se onda trostruko vraća zapravo i kroz društvo i kroz sve, jer znači nije to ono daj posao samo da ima posao, nego baš ta integracija u društvo je najbitnija, odnosno opet društvo da stvarno nas svi gledaju da smo svi jednaki, da nema razlike između toga da li imamo invaliditet ili nemamo, jer velim, u društvu moramo biti svi jednaki. Dakle, je li ovo prvo vaše ovako iskustvo rada u žiriju na manifestaciji vezano za osobe s invaliditetom? Ovo mi je prvi put ovakva manifestacija. Bilo je tu svega, znači bio sam u žiriju za Grahijadu, za Fišijadu, za sve živo, ali evo, ovo je potpuno emocionalno, drukčije, lijepo, prekrasno, jedna prekrasna priredba. Baš ovoga ne znam kako bi se ponašao, ali uživam, presretan sam kad vidim sretna lica tih ljudi koji stvarno daju sve od sebe. Jedna viša dimenzija. Je li vas nešto iznenadilo? Jeste li očekivali da će biti ovako možda zabavno? Stvarno nisam očekivao da će biti tako zabavno, tako veselo i da su ti mladići i djevojke da su toliko veseli, da se toliko trude. Baš kako sam u 3-2-1 kuhaj i u drugim tim festivalima i žirima, uglavnom to ima tih ljudi koji su onako više, znači idu na silu, već mi je dosadno, najpametniji su, a ovdje je čista emocija, čista ljubav, ovo je nešto stvarno predivno. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja. I can do anything. I can reach any goal today. I can do what I want. I can...